Građani Slavonskog Broda već godinama udišu zrak druge kvalitete koji im uzrokuje ozbiljne zdravstvene poteškoće. Saborski odbor za zaštitu okoliša i prirode sazvao je 12. prosinca upravo iz tog razloga posebnu sjednicu o kvaliteti zraka u Slavonskom Brodu. Onečišćenje zraka u tome gradu uzrokuje zastarjela tehnologija rafinerije u Bosanskom Brodu, koja je u ruskom vlasništvu. Predsjednik odbora Gordan Maras otvorio je sjednicu i poručio kako se mora naći način da se preko JANAF-a ograniči isporuka nafte rafineriji u Bosanskom Brodu, sve dok se ne modernizira. Nađimo načina da ograničimo ili obustavimo isporuku nafte preko JANAF-a rafineriju u Bosanskom Brodu dok se ona ne modernizira i tako riješimo ili pokušamo riješiti problem 10 ili 15 tisuća naših obitelji u Slavonskom Brodu, odnosno Brodsko-posavskoj županiji. Riječ je o najvećem sastanku na temu zagađenja zraka u Slavonskom Brodu, na kojem su sudjelovali predstavnici više ministarstava, Fonda za zaštitu okoliša, predstavnici JANAF-a, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, raznih agencija i udruga civilnog društva, ali također i predstavnici Brodsko-posavske županije i grada Slavonskoga Broda. Mi u Brodu sad za ovaj vikend imali prekoračenje od satnih koncentracija 460 mikrograma po metru kubnom, pričamo o lebdećim česticama PM2,5, PM10, dnevnih koncentracija preko 200. Znači, to su prekoračenja deseterostruka od normalnih, odnosno dozvoljenih maksimalnih vrijednosti. Da postoji neka skala koja ide dalje od druge kategorije, onda bi to vjerojatno bilo ono strašno onečišćen zrak. Ono što nam je već na prvi način nas je iznenadilo, to su istraživanja koja smo isto tako proveli dolaskom pacijenata u objedinjene bolničke hitne prijeme. Mjerilo se i nastojalo se povezati da li postoji korelacija sa temperaturom, sa količinom ovih lebdećih čestica, odnosno sa sumporovodikom. I iako postoji slaba statistička značajnost, postoji, reći ćemo, povezanost sa česticama i sa sumporovodikom, ali nema sa temperaturom. Sljedeću godinu mi planiramo također potpisati jedan sporazum o europskom partnerstvu s Bosnom i Hercegovinom. Unutar toga isto tako nešto na tragu onoga što je govorio i državni tajnik Čikotić. Dakle, mi ćemo pružiti raznu vrstu tehničke pomoći na putu pristupanja Europske unije Bosni i Hercegovini i u okviru toga svakako ćemo onda koordinirati interno naše aktivnosti unutar vlade da pružimo posebno na ovom planu tehničku pomoć koju Hrvatska, kao što smo već čuli, sigurno ima. Na svim razinama, a planira se sastanak vijeća za provedbu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, to je najviše tijelo unutar za sada tog procesa europskih integracija Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, da se ova tema svakako stavi. Ona je najvažnije tijelo koje se sastaje jednom godišnje, ta će tema doći na red, mislim, početkom godine, tako da također ćemo insistirati da se u okviru vijeća ova tema stavi na visoku razinu. Mi spominjamo Europsku komisiju koja bi trebala nama pomoć u sufinanciranju ili financiranju aktivnosti s naše strane. Ali isto ta Europska komisija ima mehanizme i financirati aktivnosti, to nam je bitnije i to nam je važnije, ali mi očekujemo od naše vlade, od našeg ministarstva da će naći načina sufinancirati aktivnosti u Slavonskom Brodu i sa hrvatske strane. Ali od Europske komisije očekujemo, to jest od naše diplomacije, od naših aktivnosti u Briselu, da s tom Europskom komisijom nađe modalitet na koji način ići u poticanje plinofikacije sa bosanske strane. Sjednici su prisustvovali predstavnici građanskih inicijativa, koji su u ime građana Slavonskoga Broda iznijeli problematiku zagađenja. Čestice PM10 noćas mjerene su u iznosu od iznad 460 mikrograma po kubnom metru, a dnevna koncentracija dozvoljena je 50 mikrograma po kubnom metru. Sad zamislite koliko je to. Dakle, sam benzen, prosjek dnevni,
jučer bio je 17,5, a najviša mjerena koncentracija je bila 43,5. U jednom danu mi smo toliko udahnuli. U jednoj godini dozvoljeno je 5 mikrograma po kubnom metru, maksimalna granična vrijednost. Ovi podaci ukazuju po svjetskim standardima da je mjereno jučer. Dakle, nezdravo smatra se zrak nezdravim, jako nezdravim i za zdravlje opasna kategorija. Dakle, građani, ovo nije šala i mi svi koji živimo u gradu Slavonskom Brodu znamo da to nije šala i mi ne želimo nikakva politička prepucavanja. Dakle, iza ove vlade, iza prethodne vlade stanje u Slavonskom Brodu je bilo isto. Dakle, bio je onečišćen zrak, do sada nitko ništa poduzeo nije. Znači, ne postoji moralna i etička dvojba o tome je li ispravno distribuirati naftu na suprotnu stranu ako znamo da ona izaziva oboljenja i bolesti. Vidim da je donesen akcijski plan koji već 2-3 godine kao takav egzistira, a da se situacija nije pomakla ni milimetar napred. Pa smatram da bi mi danas ili na nekom idućem sastanku trebali doći sa nekim konkretnim mjerama, da taj akcijski plan ili neki drugi plan koji bi bio, on mora imati određene rokove, određene mjere koje će se poduzeti kako bi se moglo kasnije utvrditi da li je nešto izvršeno ili nije. Sve ovo što smo vidjeli danas, to smo čuli već ne znam koliko puta. Istraživati o tome kakvi su naši mogućnosti zakonske za zatvaranje JANAF-a. Znači, 4. mjesec 2009. godine vam je poslana poruka, 17.800 ljudi je izašlo van i potpisalo se. I vi danas u 2016. godini utvrđujete da li se može šta napraviti. Koliko ugovora je u međuvremenu potpisano sa rafinerijom Brod? Koliko? Ja ne znam, nitko ne zna, nitko ništa ne zna. Mi želimo znati na čemu smo, želimo znati koja je naša budućnost, želimo znati da li vi nas smatrate građanima drugog reda i hoćete li nešto konkretno napraviti sa tim našim problemom. Ja od vas tražim, znači danas u ime građana Broda, da se vi jasno, znači sa zaključcima koje donesete, izjasnite o svim našim zahtjevima kako bi mi mogli dalje postupati. Znači, ako se JANAF ne može zaustaviti u skladu sa zakonom, mi ćemo koristiti ono što rade moderne demokracije, zapadne, a to znači izvućemo van traktore, izvućemo van kamione, izvućemo van aute, izvućemo van i svojim tijelima ćemo zabraniti, na primjer, pristup njima da dođu i da izvrše mjerenja kvaliteta nafte. Ako se ne može mjeriti kvaliteta nafte, samim tim ne mogu je ni distribuirati jer ne znaju šta šalju prijeko. Očekujemo rješenja i konkretne rezultate. Znači, čuli ste tamo kakva su mjerenja, mi želimo znači reći da vi nama kažete vi da li se slažete sa tim zahtjevima ili ne, znači to je u vašoj ovlasti i na osnovu toga mi ćemo znati da li da uopće očekujemo nešto od vlade ili ne. A od vlade očekujemo znači da ispoštiva one rokove koje smo zadali. Nakon što je odbor završio s vijećanjem, dogovoren je novi sastanak koji će se održati 21.12., a na kojemu bi trebali biti donijeti konkretni zaključci i moguća rješenja ovoga velikog problema koji već godinama prijeti zdravlju građana Slavonskoga Broda.